Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U vijestima dana pogledajte. Svečano otvoreni 12. dani elektroničkih medija. Tema s najviše interesa je Zakon o elektroničkim medijima. Otvorena izložba u Kneževoj palači povodom obilježavanja Dana grada Zadra i rođendana Narodnog muzeja Zadar. Policija i prošloga vikenda provodila akciju Vikend. Vozač u alkoholiziranom stanju sudjelovao u prometnoj nesreći. Na Zadarskom sveučilištu otvoreni su 12. dani elektroničkih medija. Ovaj skup već tradicionalno okuplja veliki broj medijskih djelatnika, novinara, komunikacijskih stručnjaka, javnih djelatnika i drugih osoba koje se bave medijskom djelatnošću u Republici Hrvatskoj. I proglašavam 12. dan elektroničkih medija otvorenim. Otvoreni su 12. dani elektroničkih medija. Prilika je ovo za dijalog i rasprave na teme Zakona o elektroničkim medijima, tržištu rada i medijima, novim tehnologijama i medijima, etici i istraživanju medijskog tržišta. Svojim gostovanjem u Zadru možemo reći kako su mediji došli doma. Grad Zadar se iz svog bogatog, više tisućljetnog kulturno-povijesnog nasljeđa može pohvaliti i prvim novinama na hrvatskom jeziku, tada dvojezičnim Kraljskim Dalmatinom iz 1806. godine, kao tiskanom javnom glasilu i preteći suvremenih elektroničkih medija. Stoga smo ponosni što su grad Zadar i Zadarsko sveučilište domaćini ovom višednevnom događanju koje okuplja predstavnike elektroničkih medija, medija koji su, naravno ne treba posebno naglašavati, nezaobilazni dio svakodnevnice kako svakog pojedinca, tako i društva u cjelini. Hrvatska je mala zemlja, no medijski prostor izrazito je bogat, a vrijednost medijske industrije mjeri se u milijardama. Podatak je to koji pokazuje koliko je važna uloga medija kako u svakodnevnom životu, tako i u gospodarstvu. 34 televizijska kanala, 156 radijskih kanala i preko 400 elektroničkih publikacija je ovoga časa registrirano i djeluje u Republici Hrvatskoj. Silnu vojsku educiranih vrhunskih novinara imamo potrebu imati za ovaj naš doista pluralizirani medijski prostor. Naša industrija ovoga časa je teška između 2 milijarde i 2 milijarde 100 milijuna kuna. To je značajna i gospodarska djelatnost. Silna radna mjesta ovoga časa upravo vi kao nakladnici omogućavate, osiguravate. Mi moramo težiti tome da se ova naša industrija, da se mediji razvijaju, ali upravo bez suradnje sa znanstvenom zajednicom, bez vraćanja onome temelju, a to je vrhunski profesionalac, mi ćemo izgubiti bitku u medijskom prostoru. Kako bi mediji opstali u svijetu gdje su sve prisutnije društvene mreže, ali i manipulacija informacijama, potrebni su visoko educirani ljudi. Ono što je naravno osnova svega, to je edukacija. To su educirani profesionalci koji rade prije svega u medijskom prostoru, koji rade u eteru. I to je nešto što i ja kao bivša novinarka moram reći, bez profesionalnih, educiranih medijskih djelatnika naša se slika neće promijeniti. I neka sljedeća godina bude godina u znaku upravo razvoja naših odnosa, strukovnih organizacija, agencije, ali i svakog nakladnika posebno upravo sa hrvatskim sveučilištima, tamo gdje stvaramo medijskog profesionalca koji će u ovom današnjem brzom, elektroničnom, možda i kaotičnom vremenu biti onaj ko će pružati medijsku uslugu svakom našem slušatelju, gledatelju ili čitatelju. U medijima je moć, a svaka moć podrazumijeva odgovornost, jer jednom odaslana informacija ne može se više kontrolirati. Mediji moraju imati odgovornost ili moraju preuzeti odgovornost. Često čujemo tu riječ i možda se nekada to nekome i neće svidjeti. Međutim, s razine prosječnog gledatelja ili ako želite konzumenta bilo radijskog ili televizijskog programa, možemo si postaviti pitanje svodi li se svijet medija na 60 ili 120 sekundi. Te su sekunde samo dio slike ili tona koji je ostao u našem skladištu pamćenja. Svi znamo primjerice koliko traje godišnji odmor, svi znamo koliko traje ljeto, koliko traje nogometna utakmica, međutim koliko traje vijest. Jesmo li se ikada postavili to pitanje?
Koliko traje informacija koju vi kreirate, koju vi proizvodite, koju vi prenosite? Dan elektroničkih medija završavaju sutra. Dani elektroničkih medija tematski su bogati, no tema koja je izazvala najviše interesa jest novi zakon o elektroničkim medijima. Po prvi puta Zadar je domaćin skupa Dani elektroničkih medija. Između ostalog, medijski stručnjaci raspravljali su o zakonu o elektroničkim medijima. Prije godinu dana, upravo na 11. danima, najavili smo implementaciju direktive koja je usvojena na Europskom parlamentu o audiovizualnim medijskim uslugama. Mogu sa zadovoljstvom reći danas imamo zakon koji je spreman za javnu raspravu. Posebno trebam zahvaliti svim članovima radne skupine koje su sudjelovale, koja je sastavljena od svih dionika ovog zakona, na njihovom strpljenju i razumijevanju, zato što zakon obuhvaća širok krug dionika i treba naprosto odredbe zakona porediti tako da on bude na nekakvu opću korist društvu. Direktiva koja je donesena sigurno nudi nove izazove i jako je bitna vezano uz novu tehnološku revoluciju koja na neki način diktira ovaj medijski sektor. Tako da vjerujem da će ovaj zakon uvelike se prilagoditi novom tržištu u pogledu medija. Prijedlog zakona donosi novosti, a trebao bi olakšati rad nakladnicima. Očekuju također kako će donijeti ravnopravan odnos radija u odnosu na ostale medije. Novi zakon koji je sada, odnosno prijedlog zakona koji će biti raspravljen nad ovim danima elektroničkih medija donosi novosti u deregulaciji određenih dijelova prereguliranih medija, recimo unosi sezonalitet u medijskom prostoru kod televizija i kod radija, donosi promjene možda i kod prime time-a. Dakle, uvelike će olakšati nakladnicima rad, a u stvari uvažit će stvarni životni odnose koji u medijima postoje. Nemoguće je opstati pod uvjetima i nametima po kojima lokalni radio posluje. Od njega se traže rezultati, a postojeća zakonska regulativa to ne dozvoljava. Kako proizvesti konkurentan radijski i lokalni program uz obavezu od 2,5 sata govornog dijela tijekom 24 sata? Mi radijski nakladnici iskreno vjerujemo da ćemo na današnjim 12. danima od strane resornog ministarstva i regulatornih agencija čuti informacije koje bi trebale donijeti brze i dobre promjene za ravnopravan položaj radija u odnosu na ostale medije. Ove godine televizije su na višoj stepenici za nekoliko dana i svi ćemo emitirati u HD rezoluciji. Od najavljenih tema našim članicama najveću pozornost izaziva novi zakon o elektroničkim medijima. Kao udruga bili smo uključeni u izradu nacrta novog zakona. Dio naših prijedloga je usvojen, dio ne. Upravo je ovaj skup prilika da zakonodavac čuje i dodatne prijedloge onih koji o elektroničkim medijima i problemima znaju najviše u Hrvatskoj. Bez lažne skromnosti ne postoje neki drugi ljudi, neki drugi stručnjaci ni političari izvan ove dvorane koji mogu iznaći bolja rješenja. Zato očekujemo da prijedlozi i primjedbe budu konstruktivni i da ih odgovorni budu spremni čuti. Izvršni odbor Hrvatskog novinarskog društva donio je odluku o istupanju HND-a iz radne skupine Ministarstva kulture za izradu novog zakona, izvijestili su danas iz Hrvatskog novinarskog društva. Danima elektroničkih medija nazočila je i ministrica obrazovanja Blaženka Divjak. Ovom prilikom osvrnula se na štrajk koji traje već peti tjedan. 19. je dan štrajka zaposlenih u osnovnim i srednjim školama. Štrajka se u cijeloj Hrvatskoj, a učitelji i nastavnici održali su prosvjed na Markovu trgu u Zagrebu. Ministrica obrazovanja Blaženka Divjak prilikom svog posjeta u Zadru osvrnula se na situaciju. Razgovori sa sindikatima su u tijeku i pronalazi se različita alternativna rješenja. Ja stvarno moram reći da radim sve što je u mojoj moći da do rješenja dođe. Jer mi s jedne strane imamo to pravo na štrajk koji je Ustavom zajamčeno, a s druge strane jednako tako ustavnu kategoriju prava djece na kvalitetno obrazovanje. I danas smo, dala sam i uputu školama kako nadoknaditi ovih već sad u nekim školama 6 dana zaostatka vezano uz nastavne dane, jer je zakonom propisan broj nastavnih dana, on je 175 za sve razrede, osim za maturante, za njih je 160. Dani provedeni u štrajku moraju se nadoknaditi, to je svima jasno. Divjak je objasnila kako postoje 4 koraka za nadoknadu nastave.
Prije svega u školskom kalendaru obično postoji nekoliko dva do tri nenastavna dana. Prvo ćemo njih pretvoriti u nastavne, to je prvo. Nakon toga iskoristiti subote kad god je to moguće. To je nešto teže u osnovnim školama, lakše u srednjim školama. Međutim, imate tjedana gdje nema pet radnih, odnosno nastavnih dana, pa se može iskoristiti subota. I za veliku većinu škola to će biti dovoljno. Ukoliko ne, morat će se posegnuti i za danima, znači skratiti praznike, sada ove zimske, odnosno proljetne. I ja sam sigurna da ukoliko ne dođe do neke nepredviđene eskalacije ovoga štrajka, produžavanja, to bi trebalo biti dovoljno. Kao četvrti korak i onaj najmanje poželjan jest produživanje nastave u lipnju, što bi poremetilo maturu i upise na fakultete. Tijekom protekloga vikenda Policijska uprava Zadarska provodila je akciju Vikend tijekom koje su zatekli vozača pod utjecajem alkohola od 1,60 promila. U petak 1. studenog u noći na obali Kneza Branimira u Zadru 22-godišnji vozač je sudjelovao u prometnoj nesreći s materijalnom štetom. Vozio je pod utjecajem alkohola od 1,60 promila, što je najveća koncentracija alkohola tijekom vikenda. Vozač je prekršajno sankcioniran sukladno Zakonu o sigurnosti prometa na cestama. Proteklog vikenda policijski službenici Policijske uprave Zadarske su tijekom provođenja akcije Vikend kontrolirali 401 vozilo i vozača, a poduzeli su 183 represivne mjere. Alkotestirana su 82 vozača, od kojih je njih 14 bilo pod utjecajem alkohola. 50 vozača je prekoračilo propisano ograničenje brzine. Trojih je bilo bez tehničkog pregleda i registracije, a 4 vozača bez položenog vozačkog ispita. 2 vozača su nepropisno pretjecala, 9 ih je vozilo bez zaštitnog pojasa, 47 vozača nije poštivalo prometni znak, a 8 vozača je koristilo mobitel u vožnji. Iz prometa je isključeno 18 vozača i 4 vozila. U tom se vremenu dogodilo 10 prometnih nesreća u kojima je jedna osoba zadobila teške tjelesne ozljede te 6 osoba lake tjelesne ozljede. U cilju poboljšanja kvalitete života te poboljšanja demografske slike, u našoj županiji iznos naknada za novorođenu djecu povećat će se za 1,1 milijuna kuna u odnosu na prethodne godine. Kako bi se poboljšala demografska slika u našoj županiji, po izmjenama i dopunama proračuna Zadarske županije za 2019. godinu, za naknade za novorođenčad predviđeno je 1.100.000 kuna više nego prethodnih godina. O izmjenama i dopunama proračuna Zadarske županije od 2019. godine povećali smo sa zadovoljstvom naknadu za novorođenčad za 1.100.000 kuna, odnosno sa 2 na 300. Povećanje smo temeljili na broju zahtjeva pristiglih u ovoj godini i na projekciji do kraja godine. Pozitivni pokazatelji situacije u našoj županiji su i veći broj zaprimljenih zahtjeva roditelja dvoje i više djece. Na ono što nas veseli, sve više i više zahtjeva od dvoje, troje i više djece, što znači da je demografska slika Zadarske županije će se popraviti kroz neko vrijeme, a u prilog ide i dobra gospodarska klima na području Zadarske županije i dobre mjere koje odrađuju naše općine i gradovi. Pozitivni pomaci u demografskoj politici i veće naknade mogli bi doprinijeti poboljšanju cjelokupne demografske slike, ne samo Zadarske županije, već i cijele zemlje. Povodom obilježavanja Dana grada Zadra i rođendana Narodnog muzeja Zadar, u Kneževoj palači otvorena je izložba kostimografije iz predstave Alisa i Bijeli zec. Kustosica i autorica izložbe je Marija Šarić-Ban, a izložbi kostima pridružit će se i radovi učenika Škole primijenjene umjetnosti i dizajna. U Kneževoj palači otvorena je izložba kostima iz predstave Alisa i Bijeli zec. 20 kreativnih kostima dio su izložbeno-edukativnog projekta koji ima financijsku potporu grada Zadra. Ovo je jedan, kao recimo, izložbeno-edukativni projekt koji će trajati mjesec dana. Znači, nije samo izložba kao izložba, jel danas je ovaj otvaramo. Ona je nastavak tog cijelog jednog procesa gdje se prvo realizirala predstava, znači sama ideja Alisa i Bijeli zec u produkciji Zadarskog plesnog ansambla. Moram reći da je to u stvari napisano kao jedan umjetnički projekt, kao prijedlog gradu Zadru, i grad Zadar je to i financijski podržao i Zadarska županija, što je dosta važno, jer se radi o tome da ima jako puno suradnika, puno institucija u suradnji, znači osim kazališta HNK i kazališta Lutaka, to je izvedeno na Zadarskom ljetu, tu je evo i Narodni muzej.
Kada vidimo ovako bogate i kreativne kostime, pitamo se koja je procedura njihova nastanka, tko sve sudjeluje i kako sam proces uopće započne. Svakako postoje ljudi koji su umjetnici u izradi kostima, pa oni su važni u tom segmentu, ali kako uopće dolazi do predstave, znači dolazi od ideje, od nekakve ideje, likovne ideje, radite skice, kad riješite skice, onda idete u principu u samu realizaciju i tad surađujete sa umjetnicima, majstorima koji to rade. Jedan od sudionika ovog projekta, čiji je produkt ova izložba, je i Narodni muzej Zadar te njihov dizajnerski studio. Muzej zašto? Narodni muzej koji je u stvari pokretač toga. Smo u Narodnom muzeju 2017. otvorili dizajnerski studio, to je kao jedan segment, recimo nazovimo laboratorij, iz kojeg se razvija dalje muzejska djelatnost u smislu razvoja odjela za tekstil i tkanje. To je kao neka baza, nit koja ide dalje. I iz toga je nastala ideja o jednom kao fundusu koji bi se mogli bi se napraviti zbirke i kostimografije, zbirke scenografije, zbirke lutaka koje mi stvarno imamo u Zadru i na kojem se radilo već jako puno godina. Pa je ovo u stvari nešto napravljeno da eto promoviramo na neki način i struku kostimografa i da govorimo o tome kako iz likovnog uopće doći, kako nastaje kazališna predstava, a i što se dešava sa kostimom kad kazališne predstave više nema. Da li će on, ne znam, se promijeniti, da li ćemo od njega napraviti nešto drugo što nije baš preporučljivo, koliko su ti rukopisi autorski važni, da li on može postati, jel, u stvari jedna zbirka i može naći u stvari mjesto u muzejima, da li tad svakako mijenja svoj oblik i kako je njegovo mjesto u edukaciju. Edukativni dio cijelog projekta odnosi se na likovne radionice koje su nastale u suradnji sa Zadarskom školom za primijenjenu umjetnost i dizajn. U ovom projektu je važno da će u ovih 30 dana se raditi likovne radionice, radionice zračnog kista u suradnji sa školom primijenjenih umjetnosti. Tu je s nama i profesorica, mentorica Irena Marušić. Ona vodi već svoje đake, oni su već u procesu rada i negdje 21. ćemo mi i njihove radove na temu Alise, na temu ove predstave pridružiti ovoj izložbi. 21. ćemo imati i okrugli stol na tu temu sa puno različitih gosti iz područja književnosti, filma, likovnih umjetnosti. Bit će prisutni, nadamo se, i studenti i ti đaci. Formirali smo i radionice, znači sa gospođom Lucijom Sekulom koja je pedagoginja u muzeju. Tu će biti i radionice za vrtićku djecu i za osnovnu školu. S njima ćemo raditi sliko priče, znači isto jedan pristup o nastajanju predstave. Izložba je otvorena do 30. studenog. I danas je prevladavalo pretežno oblačno uz kratkotrajna sunčana razdoblja. Vrijeme sutra donosimo u vremenskoj prognozi. Danas je prevladavalo promjenjivo oblačno vrijeme sa sunčanim razdobljima. Puhao je većinom umjeren jugozapadni i južni vjetar. Najniža temperatura od 12 do 16, a najviša dnevna uglavnom od 14 do 21 stupanj Celzijev. Vrijeme sutra u većini krajeva djelomice sunčano uz promjenjivu naoblaku. Moguća je kiša, lokalno moguće i izraženija, osobito u prvom dijelu dana. Vjetar slab do umjeren jugozapadni i južni, na krajnjem jugu i umjereno do jako jugo. Najniža temperatura zraka od 13 do 17, a najviša dnevna uglavnom između 14 i 19 stupnjeva Celzijusa. Pratili ste vijesti dana Adriatic televizije. Hvala vam na pozornosti i ugodan nastavak večeri.